Ako damo Boga na prvo mjesto sa onim životom, su sve stvari na pravo mjesto. Hvala nisam se Marija, to ne osipe. Uvijek je. Baš na želji naših gledatelja sam danas gost u Župi Potoci. Najbolje je da vam predajem reč. Možda bi nam se nam ukratko predstavili i kazali gdje sam baš ja danas vas gost. Ja se zovem Don Josip Galić. Župnik sam u ovoj župi 8 godina. Rodio sam se u Metkoviću, to je Hrvatska, a odrastao u jednom malom pograničnom mjestu između, znači u hercegovačkom malom mjestu u blizini Metkovića koje se zove Gabela Polje. Župa Potoci spada u Mostarsku biskupiju, danas ima oko 1500 vjernika, do domovinskog rata župa je imala oko 3000 vjernika. Nažalost, zbog ratnih događanja, ovdje su bila dva ratna sukoba, u župu se je nakon rata vratilo oko polovica vjernika. Ostali su ostali u Mostaru, neki su u Zagrebu ili u nekoj od zemalja zapadne Europe. Sada bih zamolio da nam kažete gdje sam ja danas vaš gost.
jedni kažu potoci, jedni bijelo polje, kako bi se zvolio. Potoci su jedno od više mjesta u Bijelom polju. Bijelo polje je jedno područje koje se nalazi uz dolinu Neretve, izlaz iz Mostara na cesti M17 prema Sarajevu. Zapravo, Bijelo polje je, kako rekao, više mjesta od hidrocentrale na rijeci Neretvi Salakovac do hidrocentrale Mostar. Znači, ima nekih desetak mjesta. Sada bih vas zamolio da nam predstavite župu Svetog srca Isusova u Potocima. Župa je osnovana 1892. godine. Župa je nekada pripadala Franjevačkoj župi u Mostaru. Franjevci su je pastorilizirali dok se župa nije odcijepila i onda prvih desetak godina nakon što je župa se osamostalila, tu su stanovali Franjevci. Biskup Frapaškal Buconjić je kupio današnju župnu kuću koja je bila nekada turski han. Imala je 4 prostorije i kroz tih desetak godina promijenilo se 5-6 Franjevaca. 1904. biskup Frapaškal Buconjić župu je predao diecezanskom kleru i tada u župu dolazi župnik Don Tadija Božić, koji je tada sagradio, uredio župnu kuću, nadogradio i sagradio ovu prelijepu župnu crkvu. Koje skupine deluje u vašoj župi? Centar našeg vjerskog života su naravno liturgija Sveta Misa, i da bi liturgija bila što svečanija, evo, uvijek su tu čitači, pjevači, tako da se, evo, život župne zajednice odvija oko same crkve i oko oltara Gospodnjeg. Kroz tjedan u župni vjeronauk, župljani, kako stariji, tako i mladi, okupljaju se kroz veliki župni zbor, dječji župni zbor, imamo tamburaški sastav koji broji oko 20 mladih. Pri župi je također folklorna skupina koju sačinjavaju djeca od prvog razreda osnovne škole do osmog, ima ih jedno 70-ak. Najbolje se mi je sviđalo kad sam ulazio u crkvu, kada imate i bonton u crkvi, pa bi ga možda ono kratko kazali, jer sa nama ti gledatelji koji još nisu upoznali Božju ljubav i dolaze u crkvu i svi baš ne znaju se ponašati u crkvi. Naše vanjsko držanje u crkvi pokazuje kako se mi odnosimo prema Bogu. To je naše oblačenje. To je jedan veliki pokazatelj. Isto tako, da li sam ja u crkvi pristojan, da li slušam ili da li razgovaram, da li pričam okolo i tako. To je jedan veliki pokazatelj, pogotovo kad nam dolaze svatovi u crkvi. Tada doslovno možemo vidjeti ko dolazi iz kojega kraja. Baš upravo po ponašanju u crkvi. Ljudi znaju reći, pa sve jedno je kako dođe, pa Bog je ljubav i tako. Naravno, ali mi tu ljubav uzvraćamo i svojim ponašanjem. Dosta puta i zaboravim da imamo u oltar živog Isusa. Tako je, tako je. Živi Isus je tu prisutan i samo kad se sjetim toga, moj život i vanjskim držanjem postaje nešto drugo. Postajemo sredotočen na to. To ste lijepo kazali. Možda bi kazali koje reči, živite na mješavitem obući. Da. Ovdje od starine u ovom mjestu žive, u starine je bila trećina katolika, muslimana i pravoslavni. Za vrijeme Jugoslavije se taj omjer malo promijenio. Pogodog je bilo najviše bilo pred domovinski rat Srba, zatim muslimana i katolika u ovom mjestu ovdje. Nakon domovinskog rata ta slika se skroz promijenila. Danas je većinsko stanovništvo muslimani. Ja točno ne znam broj, sigurno ih ima u Bijelom polju oko 10.000. Pravoslavnih ne znam i rečni paroh, od nekad od 5.000, ne znam da li ih ima 400. A evo, kako sam rekao, nas katolika je oko 1500. Kako mladi djeluju u vašoj župi? Pa evo, već sam spomenuo da su aktivni pri pjevanju, pripremi liturgije kao lektori. Tu imamo i župno igralište gdje oni tako rado
dolaze kad su različita slavlja u župi kao što je župni patron. Imali smo prije tri godine i slavlje 100 godina gradnje župne crkve, u 8. ljeto imali mladu misu. Oni su uvijek raspoloživi da pomognu, samo evo netko ih treba pokrenuti i dati im zaduženje. Ne osjećam tu nikakav problem da mladi ne žele to. To je istina. Napomenuli ste mladu misu, možda bi koju reći kakšno imate uspomene, vjerovatno i možda i koga od mlađih koji govorimo za Isus, ako Bog da. Poziv je dar Boži. I danas govorimo o krizi duhovnog poziva. Ja sam siguran da Bog poziva. Nas Bog poziva u različitim prigodama preko raznih ljudi, ali evo pitanje da li smo mi spremni se odazvati. Da li je moja obitelj i moja župna zajednica i općenito društvo stvorilo takvo ozračje da se tu može razviti jedno duhovno zvanje. Evo, u ovoj župnoj zajednici je bilo do sad, su bila, nažalost, u 120 i nešto godina bila su samo četvorica svećenika. I ova mlada misa je nakon 63 godine slavljena u ovoj župnoj zajednici. Vjerovatno je bilo vrlo veličastno. Jako je veliko slavlje bilo i tu je se pokazalo upravo župno zajedništvo. I pod samom svetom misom, a onda i nakon svete mise u zajedničkom domjenku koje je bilo ovdje na našem igralištu za 1000 ljudi. Imate i ovdje crkve i vanjski oltar, možda bi koju reč kazali kada ga koristite svete mise? Vanjsko oltarište je napravljeno prigodom ovogodišnje mlade mise. Koristimo ga obično za župni patron ili podjelu svete krizme. Ovdje je nekada, koristili bi mi to i za redovne nedjeljne ljetne mise, ali još nisu nam stabla narasla. Stabla su još mala i nema hlada, ali evo u skoroj budućnosti će to biti i prostor za slavljenje svetih misa u ovim vrelim ljetnim danima. Šta je posljednji rat napravio u pitanju? Posljednji rat najprije 92. godine bio rat sa Srbima. Naša župna crkva je, što se tiče zvonika, najprije zapaljena, ali unutrašnjost crkve je ostala, evo tako, imali smo tri oltara, oltar Presvetog srca Isusova, Gospin oltar i oltar Svetoga Josipa. Crkveni namještaj je ostao poprilično zdrav do sukoba s muslimanima 93. godine, kad je crkva u potpunosti uništena. Evo, spomenuli ste što je napravio rat našim ljudima tu. Moram reći, ova dva ratna sukoba, poginulo je župe 106 ljudi. Oko 200 osoba je bilo u logorima. Neki su bili, nažalost, i u srpskim i u muslimanskim logorima. Evo, raseljenost, isto tako spomenuo sam da je od 3000 vjernika u župi danas 1500. I moram spomenuti da u župi također, evo vi ste iz Slovenije, da u župi je već preko 100 godina djeluju časne sestre Franjevke koje su iz Maribora došle ovdje u Bijelo polje 1910. Prije toga su došle u Mostar, tamo je centrala, a onda ovdje su se nastanile 1910. i njihov je samostan, nažalost, u tom ratnom sukobu ništa. Vjerovatno i sestre pomaže od pastoralnog rada. Jedna sestra vodi dječji zbor, a druga vodi veliki župni zbor. I jedna sestra evo uređuje što se tiče crkvenog veša i kiti crkvu. Vjerovatno imate sada posle rata i duševne rane i vjerovatno i se s time srećujete. Naravno, svakodnevno se susrećemo s tim. Uspjeh je doista u onom praštanju, ono što nas Isus uči. Mi nismo nikakvi naivci, mi ne možemo zaboraviti što je bilo, jer narod koji zaboravlja svoju povijest riskira da mu se dogodi još gore. Ali moramo doista, ako želimo zdravo živjeti, normalno živjeti, moramo praštati, jer ne oprostimo li bit ćemo kao i oni koji su učinili zlo. Točno tako. Treba će nam napomenuti koji poznati svećenici sudjelovali u vaših župih? Pa ja bih rekao svaki od njih na svoj način poznat, jer su djelovali u dosta različitim vremenima i teškim vremenima. Zamislite kad je ovdje 1904.
došao Don Tadija Božić. Kako je to izgledalo? Ovo je područje bogato vodom, ali ako nemate sistem navodnjavanja, to se za par dana pretvori sve u suhu travu. I sad zamislite kad je on došao u tu pustoš gdje nije bilo razvedeno vode, gdje nije bilo crkvenog objekta, nakon toliko godina turske vladavine, tu nije ostalo ništa. U pojedinim emisijama danas se hvale pojedine grupacije kako je Turska ostavila ovo. Doslovno nisu ostavili ništa u ovom kraju. Pokoju malu džamiju, stari most, današnji most u Mostaru, koje ga zovemo Stari most, nijedna crkva nije preživjela tursko doba. Zamislite onda kako je tu bilo, a u ostalo, najljepše građevine u ovom području potječu što se tiče i crkava i džamije iz Austro-Ugarskog vremena. Tako da zamislite Don Tadiju koji je tu došao, morao je sagraditi ovu crkvu, ali naravno preko prijatelja iz Austrije i Praga. Tuto mu je pomogao čuveni Slovac Puntigam koji je bio iz Beča. Profesor je bio u Travničkoj gimnaziji i on je negdje zabilježio kad je prošao ovim krajem u strahotu kako je to izgledalo bijedno i jadno. Nakon Don Tadije, Don Andrija Majić je bio župnik pred drugi svjetski rat i u samom ratu je otišao 1943. godine. On je bio generalni vikar i čuveni je zamjenik biskupa Čule dok je naš biskup bio u zatvoru. Ali evo, vraćam se na njegovo djelovanje u ovoj župi. On je štitio Srbe, o tome danas nitko ne govori, baš u ovoj župi, tako da su srpska stradanja u Bijelom polju mala u odnosu na neka druga sredina, zahvaljujući upravo župniku Don Andriji Majiću. Tu moram spomenuti kad su ga komunisti uhvatili za rata, da su iz Bijelog polja je došla jedna veća grupa Srba da svjedoči njemu prilog, ali naravno komunistička posla, nisu to dopustili. Nego je komunistima odgovarala ta mržnja da se širi između Srba i Hrvata, da bi oni to mogli lakše kontrolirati. Nakon Don Andrije je došao Don Cvitan Radišić, koji je zaista bio poput stijene u doba komunizma ovdje, najžešće doba komunizma od 1943. do 1967. Taj se nije bojao niko. Taj je svjedočio Krista, taj je znao ići na sud sa učiteljem koji je branio djeci da idu na vjeronauk, kao nekad Don Camillo u Italiji. Nakon njega je u župu 67. došao Don Mate Nujić, koji je dugogodišnji uznik, kao tajnik biskupa Čule, bio u Zenici u zatvoru, čini mi se 8,5 godina. I posljednjeg župnika bismo menuo Don Jakova Renića, koji je bio isto tako u onom zadnjem dobu komunizma, pred domovinski rat, u domovinskom ratu i nakon domovinskog rata. Zan je zaista veličanstveno što je u izbjeglištvo otišao s narodom i s narodom se zajedno vratio u ovu župnu crkvu, jer da se on nije vratio, malo bi se tko vratio tu. Što vam znači vjera, molitva, sveta misa i vjerovatni župan? Pa netko lijepo reče da je vjera poput ptice koja pjeva u tamnoj noći. Što smo mi bez vjere? Jesam li na tom svijetu da jedem? A potrebno je jelo i hrana, ali kad zadovoljim te potrebe, osjećam jednu silnu prazninu u sebi. Bog je, evo, to svjetlo koje se pali u mom životu i usmjerenje mog životnog djelovanja. Zašto bi bio dobar, plemenit, istinoljubiv? Evo, u našem području i što se idemo zapadnije, osjeća se pad vjere, ali ja svoje vjernike znam često puta upitati u propovjedi što je to bolje od Boga, koje su to zapovjedi osim 10 Božjih zapovjedi koje me mogu ispuniti. Ako oni znaju nešto bolje, Don Josip Odlaski da kolar ide, ali nema ništa bolje, tamo je praznina, tamo je očaj. Evo, vidimo prazne crkve po Europi, a ne događa se ništa bolje nego gore. Propadaju obitelj, svakim danom su manje i ono, malo djece što ima doživljavaju brodolom, bračnim brodolom svojih roditelja. Evo, gdje je ljepota nevjere? U očaju prazna vjerja, u opijatima ovoga svijeta. Ne, drugo, ništa ne postoji. Evo, ako postoji, ako vi znate, recite meni, pa ćemo. Nema drugog. Drugog puta nema.
Ali evo, zabluda modernog doba, ista ona kao, bit ćete kao Bog, kad je se to nanudila, davala ponudu Evi, odnosno Adamu. Vjerojatno ima pri tome veliki upliv i televizija, radio. Jako veliki upliv, jako veliki upliv. Već kad spominjete medije, ja bih spomenuo i našu situaciju ovdje u Bosni i Hercegovini, mediji igraju tako jednu prljavu igru, su igrali u ratu i nakon rata. Ja često puta kažem, sukob je postojao ovdje između tri naroda, nažalost. Ali bilo je tu i lijepih stvari, a o tome rijetko televizija, odnosno općenito mediji govore. Negdje je neki susjed spasio susjeda. Zašto o tome ne rekneš? Ja nikad nisam s rata u Poraču, ja sam u ratu bio u školi još, ali u Poraču ja nikad, ovdje s vrata nikad nisam vratio nekoga zato što vjeruje drugačije, tražio je pomoć. Evo tu bi mediji mogli odigrati veliku ulogu. Tko tako lijepo uređuje vaše župne novine, vaše župne? Pa započeo sam s tim radom sam ja, nađe se i poneki župljanin, tu su mi još malo bojažljivi, ovo je ipak jedna mala sredina pa je teže o tom pitanju nas uraditi. U svemu drugom su moji župljani jako raspoloživi, ali evo, najveći dio toga nosim, taj teret nosim ja, a što se imamo i župu u stranicu, tu mi pomažu već mladi i tako to ide. Hvala Bogu. Je duhovna obnova potrebna za katolice, a imate i kod vašeg župnog ureda i jedan duhovni centar, mislim da je Emaus. Tako je. Možete koje... Emaus je do Domovinskog rata bio dom za svećenike koji stare i bolesne svećenike Mostarsko-duvanjske, odnosno Trebinsko-markanjske biskupije. On je također uništen, radio je samo 2-3 godine, on je uništen u Domovinskom ratu. Nakon Domovinskog rata u obnovi, evo, biskupija odlučila tako da to bude jedan centar, kuća zapravo susreta. Evo, to je sve pomalo još u povojima, ali evo, već služi svrsi kojoj je to i namijenjeno. Vi kao svećenik, mislite da je duhovna obnova potrebna vašim? Itekako, mi nismo samo bubreg, mi nismo samo tijelo. Mi trebamo non stop upozoravati ljude, pa na prvoj stranici Biblije lijepo Bog uči čovjeka, on je slikan u stvaranju 6 dana, čovjek je od praha, a mi non stop sebe moramo posvješćivati da smo prah. Ali da taj prah nije samo tijelo, nismo samo kosti, nismo samo mišići. Kad znanost pitamo, znanost spremno odgovara. Zemlja, sunca, 150 miliona kilometara, čovjek ima 700 kostiju, ili mišića, 300 kostiju, ok, sve je to ok, ali zašto sam ja na svijetu? Koji je moj smisao dolaska na ovaj svijet? Taj odgovor daje vjera. I ako ja to ne nađem, događa se ono što je rekao sveti Augustin lijepo davno, nemirno je srce moje, za sebe se nas Bože stvorio, nemirno je srce moje dok se ne smiri u tebi. Zar nije to tako? Vjerovatno i premalo čitamo Božju riječ, Sveto pismo. Naravno, mi katolici, nažalost, premalo čitamo riječ Božju, a to nam je poticaj za svaki dan, jer ovaj svijet za sve vrijedno i pošteno danas kaže nema smisla, ne isplati se, to je nemoguće. Ali Bog uvijek kaže, ja te trebam, ovo je put, ovo je put. Odakle uzimate moć, donosite da ste tako bliski ljudima, mladima, ali da znate i povezati ljude i da znate biti, dati susret ruku i tistim koji nisu katolici. Čovjek mora voliti najprije Boga. I kad voli Boga, onda je sve lako. Onda nalaziš smisao i za svoje zvanje, nije samo svećeništvo, nego i roditeljstvo ili nekom drugom životnom usmjerenju. Tako da je onda sve to lakše, ali ako ja ne volim Boga koji je sama ljubav, onda je sve uzaludno, ostaje farsa. Ljubavi se jako puno priča, tu su veliki osmijesi na televiziji i medijima, koliko tu ima radosti, ljubavi, ne znam. Evo, svećeništvo je jedna tajna koju reče sveti Ivan Marija Vianney, kad bi svećenik znao smisao svog svećeništva, umro bi, ne od straha, nego od radosti, što ono jest. I ako ja to shvatim da je to dar svijetu, da je
Isus u svojoj ljubavi želio zagrliti cijeli svijet s križa. Jer mu je falilo ruku, onda je poslao svećenike u svijet. Ali evo, jesmo li mi toga uvijek svjesni? Zato što po rukama svećenika dolazi Isus od nas. Tako je. Isus je prisutan po našim grešnim, ali posvećenim rukama. Možda bi koje reći kazali kada imate svete miše, mise u vašoj župi i večer slavlja? Svete mise su u župi redovno svaki dan, obično u večernjim satima, jer tako ovdje žele vjernici. A nedjeljne svete mise su u 9 i 11 sati u župnoj crkvi, a povremeno na jednoj maloj filijali koja je se iselila, ali evo ponekad ljudi žele da je tamo sveta misa, pa onda ode. Osim ovih redovnih svetih misa u župnoj crkvi, kod nas u Hercegovini je običaj svetih misa po grobljima. Župa ima 12 grobalja, aktivnih je jedno 9. Ali idemo i na sva groblja, tako da se ne bi zapustila kad je sveta misa, bar se tada očisti groblje. Ta tradicija svetih misa u proljeće po grobljima je od toga što mi nismo imali u turskom vremenu crkve. I onda se sva slavlja i to je se do dan danas zadržalo. Tako da tokom godine, znači osim ovog slavlja našeg župnog patrona ovdje, imamo i slavlja po grobljima, gdje se ljudi tako rado okupljaju. To strašno vole. Što bi položio srce naših gledatelja u emisiji Potpuno tih? Mnogo je nemira među nama, u našim srcima. A Isus je mir. Mnogo je praznine koje želimo popuniti na različitim stranama. Ako to nije Isus, ja uvijek svakome iznova kažem da je život promašen. Evo, Isus je sam za sebe rekao da je put, istina i život. Ja bih se vam zahvalio na prijemu, na riječima koje ste podijelili sa našim gledateljima emisije Potpuno. Ja vjerujem da ćemo biti u duhu molitve povezani. U životu bih vam poželio obilje Božeg blagoslova i zdravlja i sve dobro. Neka vam dobri Bog naplati na nebo za sve što ste učinili i još ćete učiniti za ove ljude. Hvala. Evo, ja se iskreno zahvaljujem i vama i vašoj televiziji što ste došli našu malu zajednicu. Živjeli. Hvala lijepo. Dragi prijatelji, postavili pa se budimo iz ove prelijepe župe, Potoci, sa Hvalim Isus i Marija, do sljedećeg susreta u emisiji Potpuno tih.